bio u takvoj situaciji da sam imao malo veću familiju, obitelj i ostalo i bili smo rasuti, da ne kažem, širom Jugoslavije u to vrijeme. Dakle, imao sam puno familije u Hrvatskoj, nešto i u Srbiji i širom Bosne i Hercegovine, a dobar sam dio i mojih vani, dakle, preko Njemačkoj, Austriji, Švicarskoj i tim zemljama zapadnim u to vrijeme i ostalo. Međutim, imao sam sestre udate u Slavoniju, recimo, imao sam jednu sestru u Somboru, imao sam dvije sestre u Vinkovcima, odnosno u okolici Vinkovaca, između Vinkovaca i Vukovara smještene. I ja sam prvi put se susreo sa neposrednom ratnom opasnošću kada mi je otac umro u 1991. godine u jesen, pa kad mi je bio sprovod, dakle kad je bio sprovod mog oca, moje sestre kad su došle iz istočne Slavonije, one su mi pričale sa svojom djecom i obiteljima da su imale problema i u putu i u prometu i da se dole dešavaju već ratnih sukobi, da i one ne znaju kako će se vratiti kući i kada će biti pomaknute ili protjerane sa svojih ognjišta i to je se i desilo nakon toga povratka, dakle 2 mjeseca ili mjesec dana poslije toga. Napomenut ću, dakle, samo dakle, puno je mladih života, dakle, izgubljeno. Smatram opet da od toga rata nisam ništa dobio. Izgubio sam puno prijatelja. Ja osobno, dakle, izgubio sam tih 4-5 godina života, onda kad sam možda imao i najveća očekivanja. Recimo, ja sam imao 2 djece i tako dalje. I ostalo, međutim, kad se tu prekine školovanje djece, kad ti prekineš svoje planove, dakle, one koji si planirao da bi se bio situiran, da bi imao riješeno stambeno pitanje, da bi ovo ono ostalo, međutim, poslije se vidi da treba tu 20 godina da se vratiš na onaj nivo na kojem si bio. A dakle, ja smatram da je većina ljudi koji je prošla iskreno, dakle, ratovanje, da svi od prilike, dakle, se osjećaju na ovaj način ovako, da su jednostavno prekli jedan dio lijepog života i poslije se teško vrati u tu kolotečnu da bi ga nastavio živjeti onako kako si ga planirao. Ja se osobno, dakle, ovdje nisam osvrtao puno detalja dao na te sve traume ratne koje su ljudi, dakle, koji su prošli ratne sukobe, dešavanja. Jer ja sam opet imao sreću da sam izašao iz rata čitav, dakle, nisam ranjavan, nisam Međutim, ljudi koji su izgubili dio tijela, dio organa, dio ovoga, dio onoga, to mogu biti potresne priče i ostalo, međutim, dakle, mladima bi trebalo skrenuti pažnju i mogućnost na sve gluposti rata, dakle, šta rat sa sobom nosi. Rat sa sobom ne nosi samo pogibiju mladih i ostalo, rat donosi traume, dakle, i obiteljima i svim ljudima koji su u to vrijeme na tom, u zoni ratnih dešavanja i ostalo. Ali ja za mene kažem ti, nije samo heroj onaj koji nosi pušku, nego dakle i onaj koji je proživio sva ta ratna dešavanja, ratni sukobi i ostalo, a to prije svega mislim na naše obitelji, na naše familije koji su zajedno s nama snosili dio teret toga ratnog dešavanja i ostalo. Međutim, sad kažem ponovo, kad se prekine jedna mladost, kad se prekine školovanje djece, kad je ovo, kad je ono gdje ti imaš, međutim, u tom momentu dolazi, dakle, do određenog raseljavanja i ostalo. Međutim, dio ljudi kad vidi veće mogućnosti u drugim dijelovima Evrope ili svijeta i ostalo, teško se vraća ovdje. Normalno da će dolaziti kao turisti i ostali. Međutim, evo, gdje će nam biti budućnost bez mladosti, ja ne znam.